Tvrtka Tezga d.o.o. iz Sarvaša slavonska je tvrtka s najvećim rastom, a u prošloj godini njihova dobit iznosila je oko 2 milijuna kuna. Sa 5 narasli su na 10 zaposlenih. Drugo mjesto pripalo je tvrtki Herbarium, dok je treća tvrtka Krnjak. U prvih 10 ušle su još tvrtke Fertus, Triko, Šiška, Petrol Butan Osijek, Tiskara Nardi, Elektrovodiš i Ricardo, čiji su predstavnici danas primili priznanja na svečanosti u hotelu Osijek. Gazela je društveno i gospodarski značajan projekt u Hrvatskoj koji već 6. godinu za redom organizira medijska kuća Business.hr u suradnji sa svojim partnerima. Svrha projekta je poticanje gospodarskog razvoja tržišta, posebno u području malog i srednjeg poduzetništva, s naglaskom na važnost rasta, razvoja i transparentnog poslovanja.